Onoliko koliko Šveđani doživljavaju ozbiljno prijetnje Kolakšića, Sinčića ili Ladislava Ivčića. Dakle, mogu malo parafrazirati ono što govori predsjednik Republike, a to je da mi je bitnija zanoktica hrvatskog predsjednika, pa čak i hrvatskog premijera, nego svi švedski europarlamentarci zajedno. Druga strana, je li ovo pravi način na koji je predsjednik bacio probleme Hrvata BiH na međunarodnu scenu? O stilu nema potrebe da sada raspravljamo. Hrvatska vlada treba jasno definirati svoje vanjsko-političke prioritete i pronaći mehanizme kako do njih doći. Predsjednik Republike je to izložio i predložio mehanizme i vrijeme da se sukreatori vanjske politike, a to su vlada Republike Hrvatske i predsjednik, o tome usuglasi. Dobro, zašto mislite sad, ok, progovorio je jedan europarlamentarac, zašto mislite da je i ostala švedska politička scena nerazlučena na isti način? Švedska ima svoje interese, a Hrvatska svoje. I bilo bi dobro da se usklade. Ako se ne usklade, onda će doći do određenih razmimoilaženja, kako sa Švedskom i Finskom i sa svim, tako i sa svim drugim zemljama. To nije ništa novo i neuobičajeno u međunarodnoj političkoj areni. Samo je pitanje koliko će i na koji način koja država braniti svoje vanjsko-političke prioritete. To je ovdje tema. Dakle, bilo bi doista dobro. Najprije da se izjasnim, dakle, mi podržavamo da se Švedska i Finska pridruže NATO savezu, ali bilo bi dobro, dakle, da i od Vlade Republike Hrvatske čujemo koja je to prijetnja koja nam prijeti ako se malo jače zauzme za svoje vanjsko-političke prioritete. Ili neka jednostavno predsjednik Vlade kaže da to nama nije bitno, mislim, pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, i to je legitiman politički stav. Dobro, nije rekao da nije bitno, jer naprosto neće uvjetovati sa nekim hrvatskim interesima stavljajući okay. Dakle, u tom kontekstu nije mu dovoljno bitno. I to je to. To je isto legitiman politički stav i mi to primamo na znanje. Dakle, do sad je HDZ bio taj koji je tu temu naglašavao. Čak smo, ako se sjećate, 2018. Hrvatski sabor raspravljao deklaraciju o položaju hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. To je HDZ slavodobitno konstatirao da je doneseno, a vidimo 4 godine kasnije možda da ponovimo deklaraciju ponovno. Imate kakvi komentar vezano za autobus koji je došlo iz Srbije za Čečića? Što se tiče toga, bilo bi dobro da Srbija prestane izigravati regionalni Hag i da prepusti zemljama na čijem se to teritoriju dogodilo da o tome pravosudna tijela donose odluke. Gospodin Bulj je napisao da bi zbog trebali podići optužnicu protiv Aleksandra Vučića za njegovu izjavu koju je bilo. Što kažete na to? To gledam kao dio političkog folklora.